da razgovarajući sa svojim kolegicama i kolegama iz gradske organizacije i našim koalicijskim partnerima iz Možemo, nisam vidio ništa slično tome. Da pače. Evo, mogu vam reći da je jučer organiziran jedan sastanak gdje se razgovaralo o načinu suradnje, o rješavanju određenih konkretnih problema koje muče Zagrepčanke i Zagrepčane, i na tom sastanku je sve funkcioniralo savršeno. Koalicija, i to svakome mora biti jasno, nije jedna politička stranka. Pa čak niti u jednoj političkoj stranci se ne slažemo oko svega 100%. A ja, nakon 23 godine političkog rada, mogu reći da je ovo jedna od koalicija koja je na zdravim temeljima od brojnih koje sam gledao ili u njima direktno sudjelovao. I ta se koalicija ne raspada, ona će s vremenom biti samo bolja. A imate li vi u vodstvu SDP-a dvostruka mjerila prema predsjednicima Zagrebačke organizacije? Jer recimo, argumenti koji su se navodili kao grijesi Gordana Marasa, primjerice njegove izjave i postupci vezano uz rodiljne naknade, isto to sad ponavlja i novi predsjednik Zagrebačkog SDP-a Viktor Gotovac, protivi se ukidanju tih rodiljnih naknada, a Maras je izbačen, a ovo je sasvim u redu. Dakle, prvo i osnovno razlog zbog čega kolegi Marasu nije produljeno članstvo je drugi, više puta sam ga objašnjavao i nemam se namjeru ponavljati po tom pitanju. Ali moram još jednom demantirati tezu da se kolega Gotovac ili bilo tko iz vodstva Zagrebačkog SDP-a protivi ukidanju mjere roditelj odgajatelj. Kolega Gotovac je čak jednom prilikom rekao da se ulagalo u gnijezda za rode, to bi imalo veći demografski učinak nego mjera roditelj odgajatelj. To su njegove riječi koje ovdje citiram jer su točne. O mjeri roditelj-odgajatelj izjasnila se recimo i potpredsjednica SDP-a koja je rekla da ona ne valja, da nema nikakav demografski učinak. To je naš stav. Ono o čemu govorimo, i vrlo jasno o tome govori kolega Gotovac, je način na koji se provodi ukidanje te mjere. Pa između ostalog, SDP je u Gradskoj skupštini Grada Zagreba i uložio jedan amandman koji je išao za time da se određena sredstva za kompenzacijske mjere vezane uz ukidanje roditelja odgajatelja povećaju. To je ono o čemu govorimo. Kako poboljšati i osigurati brigu o djeci za sve Zagrepčanke i Zagrepčane, a da to ne bude kupovanje glasova na način kako su to u sprezi radili Milan Bandić i HDZ. A inače, zanimljivo, ti koji napadaju i koaliciju i SDP vezano uz mjeru roditelj-odgajatelj, kada se ista predložila u proračunu za 2022. za čitavu Hrvatsku, glasali su protiv. Dakle, HDZ u Hrvatskom saboru glasa protiv mjere roditelj-odgajatelj, a u Gradskoj skupštini Grada Zagreba se buni zbog toga što se ta mjera dokida. Ajmo o tome razgovarati. Ajmo razgovarati o tim dvostrukim standardima. Mogu se nešto samo pitati? Da.